Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost objavio je uvjete i kriterije za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća u 2024. godini. Građanima je na raspolaganju 120 milijuna eura. Udruge potrošača traže produljenje obveze dvojnog iskazivanja cijena, a brojni građani se žale da se još nisu naviknuli na euro. U ministarstvu smatraju kako je 16 mjeseci bilo dovoljno za prilagodbu. Svinjogojci kojima je hladno vrijeme nužno za proizvodnju suhomesnatih proizvoda moraju se prilagođavati i najčešće umjetno u komorama stvarati optimalne uvjete za zrenje i sušenje mesa. Svima nam je poznata ona rečenica "Nova godina, novi mi". Jeste li donijeli novogodišnje odluke ili ste shvatili kako su one vrlo kratkog daha pa ste od njih odustali? Ja nemam nikakvu novogodišnju odluku, ali u biti ljudi vole početi otvoriti novi nekakav početak i to nije loše. Mislim da svako od nas treba imati neki cilj u novoj godini, nešto sa kakav god da je. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost objavio je uvjete i kriterije za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća u 2024. godini. Građanima je na raspolaganju 120 milijuna eura. Ovisno o učešću i mjerama koje će se primijeniti kod energetske obnove, maksimalni iznos poticaja iznosit će 62.120 eura za prijaviti, to jest država će sufinancirati troškove do maksimalno 60%. Prijavitelji u toj kući moraju imati prebivalište, uredno vlasništvo i dokaz da je objekt u potpunosti legalan. Vlasnici obiteljskih kuća bespovratna sredstva mogu dobiti za mjere povećanja toplinske zaštite ovojnice koja uključuje bolju toplinsku izolaciju vanjskih zidova i krovova te zamjenu vanjske stolarije. Uz to sredstva se mogu dobiti za ugradnju dizalica topline sunčanih toplinskih kolektora te kotlova na pelete. Oni koji odluče ugraditi solarnu elektranu, a imaju ili namjeravaju kupiti električno vozilo, sigurno će biti interesantna i mogućnost dobivanja sredstava za kućnu punionicu. Cilj ovog programa koji fond provodi u suradnji s Ministarstvom prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine te Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja je dodatno potaknuti primjenu mjera energetske učinkovitosti i korištenja obnovljivih izvora energije u obiteljskim kućama. Na taj način, osim smanjenja štetnih emisija, smanjit će se količina potrebne energije za zagrijavanje i hlađenje prostora, osigurati financijske uštede te povećati udobnost i kvaliteta boravka u obiteljskim kućama. Podnošenje prijava će započeti danom objave javnog poziva za energetsku obnovu obiteljskih kuća, a najkasnije koncem veljače 2024. godine. Od 1. siječnja je prestala obveza dvojnog iskazivanja cijena koja je bila na snazi od rujna 2022. godine. Iako udruge potrošača traže produljenje te obveze, a brojni građani se žale da se još nisu naviknuli na novu valutu, ministar financija Marko Primorac nedavno je ponovio da to nije potrebno. U ministarstvu smatraju kako je 16 mjeseci bilo dovoljno za prilagodbu na novu valutu te će pratiti europske preporuke. Hoće li trgovci ostaviti dvojne cijene još neko vrijeme, ovisit će isključivo o njihovoj dobroj volji. Usprkos zabrinutostima udruge potrošača koji su smatrali da je rok za dvojno iskazivanje cijena trebalo produljiti, vlada je odlučila da je prošlo dovoljno vremena za prilagodbu na euro. U razgovoru s građanima Vinkovaca naišli smo na raznolike reakcije. Jeste se priviknuli na euro? No, jesam, ne, to mora kako mora. I to je u redu. Pa jesmo Europa ili nismo?
Znači, moramo poštivati valutu koja je službena i to je to. Volio bi dvojno, zato sam naučio na kune, ali sad kad više ne imam kuna, onda šta. Jel preračunavate u glavi još uvijek? Ma jok, ja ne proračunam, samo dam eure tamo i koliko mi vrate i šta me briga. I dok su jedni građani izrazili nostalgičnu vezano za kunu, izražavajući nedostatak iste u svakodnevnim transakcijama, drugi su se pak već uspješno prilagodili i naviknuli na euro, videći to kao korak prema europskoj integraciji i olakšavanju međunarodnih financijskih transakcija. Jeste se priviknuli već na euro? Već i zaboravila da je euro. Ja sam već navikao, ja sam vani godinama u Njemačkoj, dakle mi sve jedno. Jeste se priviknuli na euro? Kako da ne, od prvog dana. Znači za vas ovo sada od prvog što dvojno se ukidaju? Koliko imaš, toliko trošiš i nema tu računanje. Jel još uvijek preračunavate u glavi, u kune ili... Ne, bitno je da ih ima, nije bitno kako se zovu. Osim prestanka dvojnog iskazivanja cijena, danas su i poslovne banke, FINA i Hrvatska pošta obustavile uslugu zamjene kune za eure. Novčanice i kovanice kune mogu se sada zamijeniti isključivo u Hrvatskoj narodnoj banci. Nalazimo se nekako. Mislim, kad smo navikli na kunu, sad je baš... Zvezno to dobro, cijene su baš katastrofa, ali evo... Nekako ide. Jeste primijetili možda da više ostavljamo tog sitnog novca pod navodnicima u trgovinama, ne. U kafićima? Ja ne. Nešto? Mm-hmm. Ja ne. Niti ostavljam, ali uzimam svaki cent, što kažem. Mm-hmm. To sam učila od moje kolegice koja je živjela u Švicarsku prije 30 godina, rekla je svaki cent uzmi. Bez obzira što su građani već obavili zamjenu svojih kunskih sredstava, mnogi još uvijek osjećaju određenu nostalgiju s promjenom valute. Ja sam iskreno više voljela kune, ali dobro, sad smo se prebacili na eure. Naviknut ćemo se svi, tako da sve će biti dobro. I dok dio građana izražava nostalgičnu vezanost sa kunu, drugi vide ovu promjenu kao korak prema modernizaciji i jačanju ekonomske povezanosti s Europskom unijom. S ovim ključnim trenutkom u gospodarskoj povijesti Hrvatske, građani i trgovci će se morati prilagoditi novim uvjetima poslovanja. Bilo kako bilo, očekuje se da će dugoročni utjecaj ove promjene postati jasniji tek kako vrijeme odmiče. Klimatske promjene i brojne zime koje su posljedica globalnog zatopljenja utjecale su kako na poljoprivredu, tako i na stočarstvo. Svinjogojci kojima je hladno vrijeme nužno za proizvodnju suhomesnatih proizvoda moraju se prilagođavati i najčešće umjetno u komorama stvarati optimalne uvjete za zrenje i sušenje mesa. Pa se postavlja pitanje, je li tradicionalna proizvodnja suhog mesa još uvijek moguća? Odgovore na ta pitanja dobili smo na obiteljskom gospodarstvu Strukar u Cerni. Dražen Strukar jedan je od rijetkih stočara koji na svoje obiteljsko gospodarstvo nije uveo tehnološke novotarije. Kod njega se šunke, kulenje, slanina i kobasice i dalje suše na tradicionalan način. Sve što proizvede koristi za obiteljske potrebe i kaže, domaće je domaće. Klimatske promjene su na djelu. Kako se prilagođava biljni životinjski svijet, tako se mora prilagođavati čovjek. Iako danju grije sunce, pa se temperature dižu iznad 16 stupnjeva Celzija, noći su svježe. No, da bi proizvodi bili kvalitetni, meso mora proći 4 faze konzervacije. Prva poklanjuje soljenje, a i proizvodi koji idu u preradu, kobasica, pokolenac, kulen, začinjavaju se ljutom paprikom, bijelim lukom i solju. I dobro se zna kako sol ima svojstva konzervansa, a protuupalna i antibiotska svojstva češnjaka nadaleko su poznata, pa je meso dodatno zaštićeno od kvarenja. Nakon toga slijedi druga faza. Druga je dimljenje. Treća faza je provjetravanje i četvrta je to zrenje. Stoga je da bi proizvode koji su se i danas provjetravali pod nadstrešnicom zaštitio od sunca, tako da je na rubove nadstrešnice postavio mreže. Vrijeme je, kaže, pomaklo razdoblje optimalno za klanje životinja i do mjesec dana nakon blagdana svih svetih, a zrenje produžilo do ožujka. Mi se moramo u toj situaciji prilagoditi. Jedan od načina je da ove godine, recimo, nismo čistili crijeva naših svinja, kupili smo dehidrirana crijeva. Jer time se, kaže, štedi oko tjedan dana koliko bi domaće opranim crijevima trebalo duže da se osuše od onih kupovnih. Uz napredak tehnike, tehnologije i svega, prilagođavamo se i sa tim klimatskim promjenama. Kraći je period hladnih vremena.
pa je za doskočiti kvarenju mesa potrebno slušati naputke koje su iskustvom stekli naši stari. Bitno je kad u toj svinokolji da je meso ohlađeno. Nakon hlađenja mesa salamurenje. Posuda u kojoj se drži treba biti u tamnijem, zasinjenijem mjestu bez prisustva izvora topline. Oni starinski načini koji su sve vrijeme do sada se koristili trebaju se dalje koristiti uz prilagodbu klimatskim promjenama. Tvrdi kako je to prokušan recept i kako se njemu nikada meso nije pokvarilo, no i tu ima izazova. Najteže je znači za kulen, plečke, šunke. Pa se danas za sušenje manje ostavljaju, no i to se da odraditi. U njegovoj ljetnoj kuhinji već se klate dvije u potpunosti konzervirane šunke. I nema kvarenja. Hvala Bogu, nije. Nemamo ni te količine koje se ne iskoriste. Ostane svake godine za drugu godinu. To ste vidjeli. Ali čuvaš, paziš i nismo imali tih problema. Dodao je i kako svoje proizvode ne stavlja na tržište, jer sve što proizvede podijeli s obitelji i gostima, ali i putnicima namjernicima. Stoga se unatoč regulativama Europske unije, koje nisu sklone tradicionalnoj svinjokolji, nada kako će ljudima poput njega ostaviti prostor kako bi uspjeli očuvati tradiciju svinjokolje i prenijeti je na buduće generacije. S novom godinom brojne su promjene došle za sve Hrvate, a ona nas često potakne i na novi početak. Svima nam je poznata ona rečenica "Nova godina, novi mi". Jeste li donijeli novogodišnje odluke ili ste shvatili kako su one vrlo kratkog daha pa ste od njih odustali? Naša ekipa bila je na ulicama Vinkovaca upitavši građane što misle o ovoj temi. Svake godine ljudi diljem svijeta donose novogodišnje odluke kako bi poboljšali svoje živote i ostvarili svoje ciljeve. Jesu li odluke prilika za promjenu i osobni razvoj i imaju li ih običaj donositi, upitali smo stanovnike grada na Bosutu. Novogodišnje odluke, pa ja nemam nikakvu novogodišnju odluku, ali u biti ljudi vole početi otvoriti novi nekakav početak i to nije loše. Mislim da svako od nas treba imati neki cilj u novoj godini, nešto sa kakav god je, jel takvi neki kao što sam ja, recimo sportski i to, ali mislim da svakako treba imati neki cilj. Pa uvijek treba imati neke nove ideje i raditi na sebi, mijenjati se, tako da slažem se s tim. Pa što više djece, bit će bolje svima. Postalo je uvriježeno, ako ne i pravilo, da prvi dan mjeseca siječnja odabiremo za donošenje novogodišnjih odluka, a one su pak različite. Možda manje trošiti, možda neki zdravi život, možda neki pronaći neke savršene odnose. Pretežno su to, smršat ću, učinit ću nešto za svoje zdravlje, štedit ću, putovat ću. Uvijek klasične naše hrvatske, vinkovačke, teretana i te fore, ali uvijek odustanem i tako, sportski život, ovo ono. Pa jednostavno onako neke ljude iz svog života možda izbrisati, koji nisu više toliko važni, i svakako više unutarnjeg mira. Previše se mi stresiramo u današnje vrijeme, tako da mislim da je to najvažnije, da čovjek na sebi radi. To je jedna prva odluka. Evo. Psiholozi nerijetko ističu da je donošenje novogodišnjih odluka korisno za ljude jer im pruža osjećaj svježeg početka i motivaciju za ostvarivanje promjena. S obzirom da je život jako kratak, da su svi nešto bolesni, svi nešto nezadovoljni, i onda mislim da je vrijeme da se svako pokrene i da nešto i učini, a ne samo da tako kuka, jadi, obećava samom sebi i drugima. Uvijek imam neki cilj, pa mi taj cilj me motivira da uspijem. Pa mene motivirala, eto, nažalost, eto, malo moja bolest koju sam prošla sad nedavno, tako da me to malo, znači, da se ne sekiram oko nebitnih stvari. Treba ih se pomalo pridržavati. Međutim, mnogi se suočavaju s izazovima održavanja svojih odluka tokom cijele godine. Fali malo možda motivacije ili možda vide crnilo neko oko sebe pa se i sami baca u to neko crnilo. Vjerojatno neki niz stvari koji 90% se ne ispoštuje i to je to. Svaki put ne znam zašto odustanem. Čim dođe ljepše vrijeme, onda odustanem. Jer vozim često bicikli i to, i onda odustanem tako. A nije, radim se ja sportski život, ali eto, tako, odustanem zbog toga, ali eto. Da malo manje jedem. I
Pa ne znam, ali više manje to je to. A jesu li novogodišnje odluke neka vrsta samozavaravanja ili doista odluke koje ćemo i provesti u djelo? Što se promjena tiče, mislim da ništa od toga. Pa odluke su odluke, bile novogodišnje ili ne novogodišnje. Mislim, vezati odluku za neki datum je za mene besmisleno. Najefikasnije su ako je motivacija iznutra. Svako treba reći, imati čvrst stav i svoje ja, pokrenice i za sebe i za okolinu, i ako svako vidi da to nekom nešto donosi, da su svi sretni i zadovoljni, mislim da će onda i ostali ići tim putem. Međutim, važno je napomenuti da donošenje novogodišnjih odluka nije garancija za uspjeh. Također je važno biti realan i postaviti ciljeve koji se zaista mogu postići, kao i mišljenja su građani, podrška okoline kako bi se zadržala motivacija. Koliko je važno imati podršku okoline? Podršku okoline, obitelji definitivno. Mislim da svako svakog treba malo pogurati, motivirati, da se vidi da se može i bolje, da se svako pokrene za svakoga. Da, zašto ne pomoći s motivacijom i na bilo koji način pomoći ljudima oko sebe? Mislim da je to unutarnja motivacija, da vanjski faktor je minimalan. U svakom slučaju podrška obitelji i prijatelja sigurno veliko doprinosi motivacije. U konačnici novogodišnje odluke su prilika za promišljanje o životu, postavljanje ciljeva kao i rada na njihovom ostvarivanju. Bez obzira na to radi li se o tjelesnom, emocionalnom ili profesionalnom razvoju, novogodišnje odluke predstavljaju priliku za rast i napredak. Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske županije priopćili su da je tijekom vožnje u Privlaci 1. siječnja oko 11 sati izbio požar na automobilu bjelovarskih registracijskih oznaka kojima je upravljao 35-godišnjak. Požar su ugasili vatrogasci DVD-a Privlaka, nakon čega je provedenim očevidom utvrđeno kako je požar izazvan kvarom na ventilacijskom sustavu ispod poklopca motora. U požaru na sreću nitko nije ozlijeđen, a ukupna materijalna šteta procijenjena je na iznos od nekoliko tisuća eura. Istog dana oko 10 sati je na autocesti A3 kod Vrbanje 20-godišnji vozač osobnog automobila riječkih registracijskih oznaka s prisutnošću alkohola u organizmu od 1,75 promila uslijed neprilagođene brzine udario osobni automobil vinkovačkih registarskih oznaka, koji se kretao ispred njega u istom smjeru, a kojim je upravljala 39-godišnjakinja. Tom prilikom vozačica je lakše ozlijeđena, dok je 44-godišnji putnik u njenom automobilu teže ozlijeđen. 20-godišnji vozač je uhićen, te mu slijedi kaznena prijava za izazivanje prometne nesreće u cestovnom prometu. Tijekom vikenda policijski službenici policijske uprave Vukovarsko-srijemske zatekli su ukupno 9 vozača s nedozvoljenim prisutnošću alkohola u organizmu, a najveća koncentracija 2,12 promila izmjerena je 55-godišnjem vozaču osobnog automobila vinkovačkih registracijskih oznaka. Stigli smo do kraja dnevnika. Podsjećamo još na vijesti koje su obilježile dan. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost objavio je uvjete i kriterije za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća u 2024. godini. Građanima je na raspolaganju 120 milijuna eura. Udruge potrošača traže produljenje obveze dvojnog iskazivanja cijena, a brojni građani se žale da se još nisu naviknuli na euro. U ministarstvu smatraju kako je 16 mjeseci bilo dovoljno za prilagodbu. Svinjogojci kojima je hladno vrijeme nužno za proizvodnju suhomesnatih proizvoda moraju se prilagođavati i najčešće umjetno u komorama stvarati optimalne uvjete za zrenje i sušenje mesa. Svima nam je poznata ona rečenica "Nova godina, novi mi". Jeste li donijeli novogodišnje odluke ili ste shvatili kako su one vrlo kratkog daha pa ste od njih odustali? Ja nemam nikakvu novogodišnju odluku, ali u biti ljudi vole početi otvoriti
novi nekakav početak i to nije loše. Mislim da svako od nas treba imati neki cilj u novoj godini, nešto sa kakav god je. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Od ekipe informativne redakcije do sutra, doviđenja.